Ajde da te čujem, Atora, sigurno sam da imaš komentar. A Ivana, ja sam mislila da na kraju večeri kažem svima ovo je večer kad smo mi novim trebali da pričaju o nama. Naravno, nego pitam ako imaš želju i potrebu, uvek možeš i... Ja ću upamtiti ljude i ono, naravno, prokomentariću da ću na kraju večeri šta mi je ostalo. Milena, da li ti želiš nešto da prokomentariš? Ne, takođe, ovo je večer, gospode. A vi ste se dogovorile da budete dostojanstvene. Dostojanstveno trpimo kritike, komentare, sve. Dobro, to jeste. Ali za ujutru dobit ću valjda... Pošto Milena ne piše, nema džabe ni kod babe, ako se neko pita koja je ta baba, samo da se zna da je to ova baba. Aha, dobro. Anđelo, dobroveče i tebi. Dobroveče, Ivana. Počet ću od Milene Kačavende. Najnadobudnija osoba koja je ikad ušla u ovaj reality, s obzirom da je ušla prvi put, a istripovala da je najveća zvezda koja se ovde pojavila, nabeđena, nadobudna, arogantna, bez ikakvog pokrića, sa lažnim samopouzdanjem, koje je narušeno tokom svakih njenih procena, mišljenja i svega ostalog. To se jasno vidi, kogod je malo pametniji može da primeti da sva njena izlaganja, njene procene ovde su padale u vodu, njena mišljenja, žena koja je sa 48 godina toliko životnog iskustva promenila ovde 850 puta mišljenje o 50 učesnika ovde. Tako da iz svih tih razloga smatram da nema dovoljno samopouzdanja kakvim se predstavila. Osoba koja je kroz život i ovdje išla tako da joj drugi povlađuju i time je nekako bila, kako da kažem, imala je, da kažem, tu neku potporu i takav stav je imala i takvo držanje. Njeno držanje je samo ono što zbog čega ljudi mogu da pomisli ima samopouzdanja, nema ga uopšte. Ona je osoba koja bi trebala sa toliko životnog iskustva, sa tolikom inteligencijom i sa svim tim što je i majka da razmisli da u mnogim trenucima ovde mnogima, pogotovo devojka, mogla da pomogne, a ne da im odmogne, mogla da posavetuje mnoge devojke, mogla da posavetuje, pričam uglavnom o devojkama, s obzirom da smo čuli ovde da je pričala kako bi samljala jednu devojku, kako bi nabila sladoled u usta drugoj devojci i kako je pričala da će da otvori šalter na plućima, niti za hot dogove, kako je direktno pretila, indirektno pretila, uglavnom devojkama. Sad je počela preti meni, ali ja sam već rekao, ja na pretnje ženama ne odgovaram, niti nekom ko je u rangu mojih godina, niti nekom ko može tetka da mi bude. Tako da je jedna jako nestabilna osoba koja se vozila na leđima drugih ljudi, koja je tako osjećala zaštitu, koja je na mnoge načine ovde indirektno žela da uplete neke druge ljude i da se brani njima, koja je ovde vređala najstrašnije, koja je uspevala takođe da dođe i do toga da vređa Aneli kad je rekla da je bosanski otpad, to ne treba zaboraviti, koja je rekla da samo Romi i samo seljaci rađaju sa 17 godina, to ne treba zaboraviti. Tako da to je Milena Kačavenda, ali Milena Kačavenda imala dobru foru ulaskom ovde da se postavi tako i da svi imaju neko strahopoštovanje. Moje poštovanje nikad u životu neće imati. Moje poštovanje mogu da imaju samo osobe. Nešto se tiče godina, mogu da cokću koliko god hoće i ti koji cokću isto tako nikad neće imati moje poštovanje. Tako da ne moram ni da je persiram, iako može da mi bude mama kada su u pitanju godine. Tako da takođe... Kada je bio Veliki petak, ovdje je pričala o pravoslavlju, verama i ostalo, nas nije pričala, nego je psovala nekome i veru i pravoslavlje i sve ostalo. Tako da to vam je Milena Kačavenda. Što se mene tiče, nemam ništa lepo o njoj da kažem. Imao bih još svašta nešto, ali ima dana, s obzirom da je ona rekla kad se vratila da će da gazi onako jako. Evo, ovo je neka kraća retrospektiva nekih stvari, nekih najgorih stvari koje je ona ovdje uradila, na koje su mnogi ovdje prećutali, zažmurili i na koje nisu odreagovali. Tako da ja bih podsjetio sve ljude na takve stvari, nisu male, nego su izuzetno velike stvari. Osoba koja je ovdje, kao što sam rekao, promenila mišljenje o mnogima, koja igra onako kako njoj odgovara, u smislu da je jednog dana je neka osoba najveći folirant i najgora osoba na svetu, a onda je oslovljava sa naša i ostalo. Osoba, na primjer, ima mnogo tu stvari vezanih i za Aneli, pogotovo za Nitu, za sve pretnje i sve ostalo. Neću puno uplitati druge. Možeš ti da se osvrneš na šta god želiš ukoliko ćeš ti opisati i iskazati svoje mišljenje o njoj. Pa imam, na primjer, pamtim kada je bio radio, sećam se, pričalo ovdje sve najgore o Aneli, to je bio radio neki 24. 5. ili 6. i sad da li je bio januar ili februar, bio je radio kada je ona rekla Aneli mrtva ladna, posle svih onih ovdje bljuvotina koji iznosila njoj, rekla je o radiju: pa dobro, znaš šta, ti treba da budeš ovdje, kad se Aneli pomirila s Janjušem, ti treba da budeš psihički dobro zbog sebe, ti treba da budeš psihički dobro zbog svog deteta i udri brigu na veselje. E, to je Milena Kačavenda koja će sve najgore da priča o vama i sa strane i po ćoškovima i vama onda posle toga da kaže sve u lice, a onda ukoliko se ta osoba pomiri s nekim ko vam je drag ili bilo šta, onda će da promeni ploču. Osoba koja je htjela da diskvalifikuje Bojanu Pavlović, kad sam ja ušao i rekla ja ću odavde diskvalifikovati, vidjet ćeš, ja se držim toga i to će se desiti, pa onda dozvoljava da je Bojana farba, tako da je Milena osoba koja nema ni stav ni karakter, a ljudi su predstavili nju da je baš takva. Tako da nije, kad bih išao redom i ovdje navodio kome je sve radila, pre 3 nedelje uzela za Slađu ovdje, pričala sve najgore, isponižavala na podeli budžeta, danas priča kako je Sladja velikodušna i ostalo. Snežu ko Šadas je polivala Domestosom i nju i krevet i dalje ima autoportret po krevetu od Domestosa i ima Sneža Kušadasi, pa su super, znaš. Tako da Milena osoba koja nema ni stav ni karakter, ali nemaju ni mnogi osobe ovdje ni stav ni karakter, mnoge stvari kojima govore su pogazili, pa onda im to ne predstavlja nikakav problem, tako da zato jesu istomišljenici i zato jesu osobe koje se drže zajedno i druže zajedno. Jel se šokirao, s obzirom da su Milena i Bojana, eto, to si ti spomenuo, kad si već spomenuo, izgladila je odnos jer bile su vrlo, to su bile najžučnije svađe ovdje, čak je došlo do jednog incidenta ovdje, ako se sećate, da ne podsjećam. Znaš zašto se nisam šokirao? Zato što meni nema, ja ne moram da provedem ovdje 6 meseci ili 8 meseci da bi skapirao da li neko ima stav i karakter. Meni je jasno da Milena nema ni stava ni karaktera i da je Milena ko će popustiti i ko će se čak ovdje u ovoj situaciji pridružiti i udružiti sa nekim protiv nekog. Tako da kada njoj odgovara, ona će pustiti tu osobu šta god da je uradila. Isto tako moram da spomenem da je neko ko se ovdje hvali svim i svačim poslovima i da ne zalazim u to, samo ću da kažem zbog čega njeno mišljenje nije validno i zbog čega neću ceniti. Kada su u pitanju i prijateljstvo, rekao sam, ako si ti bila kuma nekom 25 godina, a onda dođeš i pričaš da je ta osoba posle 25 godina naprasno postala najgora na svetu, meni to ne pije vodu. Nemoguće je da nisi znala sve te stvari, nemoguće je da ja ne znam šta moj prijatelj radi, čime se bavi, da li mulja, petlja, laže, vara devojku, ženu i sve ostalo, to ne može da se desi. Mogu da izružim s nekim godinom dana ako smo najbolji, takve stvari znam. Tako da ako uđeš i posle 25 godina krećeš da blatiš nekog ko ti je kuma, teško da ako je ona najgora da si ti super osoba, to ne može da bude za 3 života. Tako da nije to period od 2,5 meseca, nego je to period 25 godina. Sve one priče koje je pričala ovdje, što sam ja bar čuo, ja ne znam pola tih stvari, ali što sam čuo ovdje kad je pričala i da ona nije znala šta je bilo i sa Zvezdanovom majkom u trenutku Ani, svega toga, ne možeš ti sve to da ne znaš, a znaš neke prevare Ane Ćurčić, tako da ja ne poznajem lik i dela Ane Ćurčić, ali mogu da pretpostavljam, ako Milena sve te loše stvari priča o njoj, da je sve bila upućena i da je neke stvari znala i također onda radila. Ako su te stvari koje Milena ovdje priča istinite, a ja evo sa šta god da priču Ani Ćurčić, ja ne bi poverovao u 90% nekih stvari. Aj, 50 ćemo da ostavimo, ne znam je, neka bude 50-50. Tako da u tih 50% neke istine ili laži, bilo šta, u svemu tome si ti učestvovala. Tako da uopšte nemam lepo mišljenje o njoj. To bi bilo to što se tiče nje. Što se tiče Matore, rekao sam već, najveći folirant koji je ikada ovdje ušao, kao i ove sezone, tako i svih prethodnih. Da, nekada smo bili okej, ali ona mora da shvati da ljudi mogu posle nekog perioda da shvati da li je neko dobar čovjek ili loš čovjek i šta neko radi u životu i šta neko radi u realitiju. Sve što sam